Top 10 Hajdukovih legendi, mjesta 6 do 10. Hoćeš li pogoditi tko je na vrhu? Na 10. mjestu je Tomislav Ivić. Iako je više poznat kao trener, bio je važan igrač Hajduka u ranim godinama. Njegova nogometna inteligencija i vizija utjecali su na klub i kasnije kao trener. Na 9. mjestu je Vedran Rožić, pouzdan i stabilan igrač 60. i 70. stup obrane Hajduka. Njegova prisutnost na terenu donosila je sigurnost cijeloj momčadi. 8. mjesto zauzima Blaž Slišković. Majstor lopte i kreativni vezni igrač, uvijek prijetnja protivnicima. Njegova vizija i tehničke sposobnosti činile su ga srcem momčadi. Na 7. mjestu Zlatko Vujović. Fantastičan napadač i strijelac, poznat po važnim golovima u domaćim i europskim utakmicama. Njegova karizma i preciznost na terenu ostavili su neizbrisiv trag. I na 6. mjestu moderna ikona Hajduka, Marko Livaja, vođa napada i miljenik navijača. Njegovi golovi i odlučnost u ključnim utakmicama čine ga nezaobilaznim u top listi. Ako ti se sviđa ova lista, ostavi like i zapratite za nastavak 105 Hajdukovih legendi.